Ovoj temi razgovaramo s predsjednikom Fokusa Davorem Nađijem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Vi se slažete s ovom argumentacijom Hrvatske udruge poslodavaca? Mislite da je zaista štetno i da nije uopće trebalo donositi ovakav porez? Koji je zapravo, dobro, odgovorite mi na pitanje pa ću postaviti sljedeće. Takav porez, to prihodi koji se planiraju svega 0,5% proračuna, dakle zanemare u odnosu na cijeli proračun, a šteta za hrvatski investicijski ugled u svijetu koji ako uopće još i postoji je neizmjeriva, zato jer ono što ovdje tu treba naglasiti je da je to krenulo od Europske komisije sa idejom da se oporezuje samo energetske kompanije. Dakle, one koje su ostvarile profit na divljanju cijena energenata, kao i one poput vjetroelektrana, solarnih elektrana koje su prijašnjih godina dobivale velike subvencije. Dobro, ne mislite li da su recimo farmaceutske tvrtke ali u pandemiji znamo kako su se kretale cijene. Dakle, bilo je tu isto, ja govorim o smjeru u kojem je išla Europska komisija. Dakle, Europska komisija je išla u smjeru energetskog sektora. Ono što je Hrvatska napravila je zapravo maknula fokus ovog poreza sa energetskog sektora na praktički sva poduzeća koja su bila uspješna ne zahvaljujući krizama, nego unatoč tim krizama. Dakle, kao da im nije bilo dovoljno teško, uspjeli su to uspješno prebroditi i sada ih se kažnjava. Dok sa druge strane, primjerice energetska kompanija INA, koja je u polovičnom vlasništvu Mađara, dakle, sa ovakvim paketom će platiti zapravo puno manje poreza nego da se ide po modelu koji predlaže Europska komisija ili recimo možda koji je Viktor Orban primijenio na svoje mađarske energetske kompanije. Jel? 95%, tako da postavlja se pitanje koja je stvarna namjera vlade? Da li je stvarna namjera vlade napraviti ono što je Europska komisija predložila ili je namjera vlade zapravo pomaknuti taj porez sa INA, da se INA što manje zapravo zahvati, a da se taj teret porezni rasporedi na druga poduzeća ne kriva ni dužna. Onda, po vama, mislite da primjena takvog europskog dogovora i odluke bi trebala se ticati nešto po sličnom modelu kao što je to napravio, spomenuli ste Orban, dakle, koji je svojoj kompaniji nabio te poreze od 95%, ne dirajući ostale, ili ovaj model koji se malo modificirao doduše od one prvotne verzije, pa recimo ove godine gubitka neće ulaziti u te porezne, cijelu sumu kad se određuje porez na... Da, tako je. Napomenuo bi da je INA imala gubitak 2020. godine, tako da i njima to ide u korist. Mi iz Fokusa uopće nismo za ovakvu vrstu poreza. Smatramo da on ne samo nepotreban, nego i štetan. I to što ga premijer naziva solidarnim, pa solidarno je kad ja dobrovoljno nekome dam novac za nešto. Ali kad meni netko prisilno uzme novac, onda to nije solidarno. Dakle, ne može se to tako nazivati. Ali samo da dovršim. Dakle, generalno nisam uopće za uvođenje takvog poreza, ali ako se već odlučilo ići u tom smjeru, onda idemo napraviti ono što radi cijela Europa. Dakle, ne ni ono što radi Orban, nego ono što radi cijela Europa i smjer u kojem je krenula Europska komisija, dakle, sa nekim razumnim dodatnim porezom samo na energetski sektor. S druge strane, kaže i ministar i premijer je to jučer na jednoj konferenciji spominjao, pomagala je država i za vrijeme pandemije, pa i sad evo i poduzetnicima i gospodarstvenicima, pa i tako najvećim, najuspješnijim kompanijama u cijenama struje. Dakle, oni prihvaćaju pomoć očuvanje radnih mjesta, sve skupa, kažem, što nas prati negdje u načelu ove tri godine. E sada kada je vrijeme da oni malo, samo jednom, pomognu najsiromašnijim ljudima, onda im je to problem. Dakle, tu se sad to malo ono PR-ovski upakira sve, pa ću ovo malo raščlaniti. Prvo, pomagali su porezni obveznici. Dakle, jedni porezni obveznici su preko države zapravo davali novac drugim poreznim obveznicima, država svoj novac kao takav nema, jel? Dakle, to je sve uglavnom se dogodilo isto zbog poteza države. Dakle, država prvo ljudima zabrani raditi
i onda jednim poreznim obveznicima uzme novac da bi dala tim poreznim obveznicima kojima je zabranila raditi. No, dakle, nije to bilo jednostavno. U početku, mislim, svi su se manje više u Europi ponašali na isti način. Išlo je to zatvaranje. Mi sad možemo s ovim vremenskom odlogom... Bilo je zemalja poput Švedske koje su zapravo sasvim u redu to... Jedna od 26. Dakle, jedna je sasvim dovoljna da se vidi da se moglo drugačije. Dakle, država, to jest vlada, koja upravlja državom je odlučila napraviti zatvaranje ekonomije. Dakle, naravno da su onda ljudi kojima se zabranilo poslovanje to tražili. Ali sada da pređem dalje, opet govori se da će se ovaj novac dat onima kojima je to najpotrebitije. Pa koliko smo mi u Hrvatskoj uveli do sada poreza koji su trebali ići baš za one koji su najpotrebitiji? Dakle, tu priču može Plenković nekome drugome pričati, meni ne može. Dakle, ako neko povjeruje u tu priču da će ti novci ići onima koje je najpotrebitije, pa evo stvarno. A što vi mislite, sad ćemo to odmah razjasniti. Dakle, gospodin Furjan kaže, s obzirom na ove preinake u konačnom prijedlogu zakona, neće se ni prikupiti tih najavljivanih 2 milijarde, nego milijarda, možda i manje. S druge strane, ministar i premijer cijelo vrijeme kažu da će biti vrlo transparentno, dakle da se to neće koristiti za krpanje nikakvih proračunskih rupa, nego doista za pomoć pakete, evo, možda neke subvencije. To će se koristiti za HDZ-ovu kupovinu glasova u predizbornoj godini. Za to će se to koristiti. Dakle, vrlo jednostavno. HDZ zna da se bliže novi parlamentarni izbori, znaju da moraju ljudima podijeliti nečiji novac, svoj neće dijeliti i vrlo jednostavno. Sad ste rekli da nema svoj novac. Dakle, ovdje pa kažem, neće će dijeliti, neće svoj. Dakle, i sad će uzeti jednima, opet da bi dijelili drugima i da bi pred izbore mogli reći svojim biračima, evo, mi smo vama dali novac i zahvaljujući nama vam je bilo bolje. Dakle, to je čista standardna taktika HDZ-a i njima tu uopće nije stalo do dobrobiti građana, jer da im je stalo do dobrobiti građana, onda bi im bilo stalo do ekonomije u cjelini, jer samo na taj način se svim građanima može podići životni standard, a to se ne radi na način da se krajem godine mijenjaju pravila, zakoni na način da se primjenjuju na cijelu tu godinu. To je jednostavno tako ne bi smjelo funkcionirati. Dobro, je li bilo onda mudrije ili preciznije taj porez nazvat krizni porez? Dakle, taj porez je zapravo progresivni porez na dobit sa nekim čudnim kriterijima. Dakle, imate već zapravo dvije stope poreza na dobit i sad je ovo još treća stopa koja opet, kao što je netko vam ranije prilogu, ne sjećam se točno tko, rekao, imat ćete čak situacije gdje dva poduzeća, čak možda iz iste industrije, imaju jednaku dobit, a jedna će plaćati, taj porez drugo neće. Dakle, to je toliko suludo. Da ne govorim o tome da se većina naših poduzeća sada zapravo natječe na međunarodnom tržištu. Dakle, ta poduzeća koja su možda iz perspektive vlade preko 300 milijuna kuna prihoda velika poduzeća za hrvatske prilike su zapravo možda na razini Europe ili svijeta još uvijek patuljci. I kao da im nije i ovako dovoljno teško se boriti sa tim svjetskim gigantima i multinacionalkama i sada će ih se još opaliti sa ovakvim porezom. Ali to jesu isto tvrtke koje jesu dio tih multinacionalki, pa neke jesu, ali dakle neke taj profit i dobit, odnosno ide izvan Hrvatske, nije baš da to ostaje. Su, neke nisu. Dakle, a ta dobit koja ide izvan Hrvatske, pa mislim, imamo institucije koje bi trebale isto tako pratiti da li postoji neko izvlačenje dobiti koje nije baš u skladu sa zakonom. Dakle, to se ne rješava sa novim porezima, nego neka ljudi rade svoj posao za koji su plaćeni. Da, dakle, vi u Saboru nećete to podržati, odnosno vaš zastupnik nije uz ove neke preinake, ustupke. Ministar jučer je rekao da su oni otvoreni za dobru, argumentirane prijedloge koje će doći bez obzira da li iz oporbe. Pa otvoreni su vjerojatno za prijedloge da se neki prijedlozi uvaže, ali neće odustati oni od tog poreza. Mi jednostavno ne možemo podržati uvođenje novog poreza u trenucima kada očito poduzećima će opet biti jedno malo teže razdoblje. Dakle, taj kapital će im trebati i sigurno će ga znati iskoristiti mudrije nego naša vlada. Ali naša vlada već puno puta mislila da zna dobro, ali onda taj novac koji mi dajemo kroz razne poreze završi u raznim poduzećima poput HŽ-a i sličnih, koji evo godišnje spaljuju stotine milijuna, ako ne i milijarde kuna, pa možda su tih milijardu kuna mogli naći upravo tamo da konačno restrukturiraju poslovanje HŽ-a, da ne guta svake godine valjda skoro milijardu kuna. Mm.
Ima tu još i neplaćenih poreznih dugovanja i dalo bi se nabrojati. S druge strane, kada govorimo o idućoj godini gospodarskoj, vidimo skroman je naravno Vlada predvidjela rast BDP-a od nekih 0,7%. Bojite li se vi možda ne samo recesije, nego stagflacije koja bi mogla nastupiti usred daljnjeg divljenja cijena, a s druge strane slabog ili nedovoljnog rasta BDP-a? Pa dakle, sljedeća godina će definitivno biti jako, jako izazovna. Nitko nema kristalnu kugu da može, dobro, da može vidimo, reći točno što je. S druge strane vidimo da inflacija postoje, pada da, lagano postoje, u ovim postoje, nekim drugim zemljama. Postoje veliki rizici da ipak ta, kako da to kažem, u Hrvatskoj ima predviđen blagi rast, ali mnoge velike ekonomije su na rubu recesije. Sada postoje rizici da se na Hrvatsku prelije zapravo jača recesijska klima. Tako da, jako teško je prognozirati što će se dogoditi, ali sigurno neće biti jednostavna godina. Dakle, kako za poduzeća, tako i za vladu. Mislim da, zapravo nadam se da će inflacija i značajnije usporiti, jer u takvoj situaciji ako nam inflacija ostane visoka, onda ćemo realno imati baš taj problem stagflacije koja je možda i najgore stanje koje nas u ekonomiji može dočekati. Ja ipak vjerujem da do toga neće doći, da će se inflacija spustiti prema kraju sljedeće godine, ali da li će BDP rasti, nisam baš siguran, mislim da ćemo iduće godine bilježiti negativne stope. Čak i negativne stope. Da. S druge strane, kada govorimo o proračunu, je isto naravno donijet relativno nedavno, znamo kakvi su tu neki omjeri. Nema u tom proračunu nikakvih novih stavki kada je u pitanju neki paket mjera. Premijer kaže, pričekat ćemo, naravno ove ključne mjere ostaju na snazi kada je u pitanju zaštićena cijena struje plina za građane do 31. ožujka, a što nakon toga, trebali, očekujete li vi da će zapravo cijene energenata dodatno rasti i da to treba početi možda komunicirati? Cijela Europa se sada grije jer je na vrijeme osigurana ta zaliha, napunila su se skladišta, ali pitanje je što će biti iduće godine. Pa da, trebalo bi ljudima reći da je ovu razinu cijena energenata teško održavati na duži period. U proračunu se ne vidi baš puno toga jer puno toga pada na HEP, gdje je zapravo vlada opet prevalila taj neki teret na poduzeće koje bi zapravo trebalo imati svoj kapital da investira, dakle, u nove elektrane, možda da izlazi na inozemna tržišta i slično. Međutim, sada ga se sa ovakvom populističkom politikom zapravo uništava. Umjesto da je, ako već je vlada htjela ići u tom smjeru, dakle, smanjivanja cijena, trebalo je to financirati kroz proračun, a ne na način da se jedan od rijetkih dobitaša poduzeća državnih, da ga se praktički uništava. Jel? Tako da, jedino što možda u proračunu ovom baš posebno treba naglasiti, to je izuzetno velika komponenta EU fondova koja zapravo bi mogla rezultirati time da naše gospodarstvo postane preovisno o državnom proračunu. Jer ako ćemo istovremeno imati snažan rast državnog proračuna, a pad gospodarske aktivnosti, dakle, još više privatnih poduzeća će se morati okrenuti poslovanju sa državom i jednostavno prevelik dio ekonomije će ovisiti o poslovanju sa državom, a to nikad nije dobro, jer onda znamo da politika utječe na procese i u privatnim poduzećima. I pitanje svih pitanja za kraj, nema veze sa gospodarstvom, ali ima veze sa politikom i odlukama u petak. Dakle, sjećamo se, je li u fokus donio odluku kako će se postaviti prema glasanju u petak? Dakle, očito da je svaka ruka važna. Dakle, je li jasno kako će glasati vaš zastupnik Zurovec? Dakle, ja bih se prvo vratio na početak. Moram se vratiti na početak. Dakle, kod nas bi vanjsku politiku trebali sukreirati predsjednik i premijer. Ali znamo cijela da to ne funkcionira. Svi to znamo to i sada smo u situaciji u kojoj jesmo. To je bitno naglasiti. Dakle,
cijeli ovaj takozvani problem je nastao upravo iz toga što premijer prije nego što je negdje rekao da će Hrvatska napraviti dakle obuku. Gospodine Nađer, nemamo puno vremena, dakle, ali znam što ćete vi reći jer smo toga svi svjesni. Mi smo toliko puta govorili o cijelom tom procesu. Nisam siguran da su toga svi svjesni jer svi govore o tome zapravo samo nije ispoštovana ustavna procedura ili drugi govore je ispoštovana i slično. Dakle, krenulo je sve upravo od toga da se naša dva brda niti ne dogovore u startu prije nego što odu od... To je problem. Zato je taj problem dospio u Sabor. E sad, u Saboru sjede saborske zastupnice različitih političkih stranaka i sada je važno kako će i hoće li doći do dvotrećinske većine. Dakle, vrlo jednostavno pitanje, imate jednog zastupnika. Dakle, ja ću vama odgovoriti... Kako će glasati gospodin Zulović? Ja ću vama odgovoriti kako mi se... Ja sam smatrao da je potrebno naglasiti to. To ljudima treba naglašati. Kao što premijer uvijek naglašava onaj tko je za ili nije za, nekako onda svrstava sve te. Ja vjerujem na kraju dana da u fokusu zapravo to neće niti ovisiti. Mi ćemo još pričekati da vidimo do petka da li će biti nekim čudom nekakvih pomaka u odnosima između premijera i predsjednika. To nećete dočekati. A ako ih ne bude, dakle, ja želim naglasiti da stranka Fokus podržava svaku pomoć Ukrajini. Dakle, to smo podržavali do sada, podržavamo i dalje. Međutim, ne podržavamo način na koji se trenutno predsjednik i premijer ponašaju. Dakle, to je neodgovorno prema Hrvatskoj, to je neodgovorno prema hrvatskim građanima. Dobro, ali u petak neće biti glasanje što mislite o odnosu predsjednika i premijera, nego hoćete li podržati vojnu obuku. Dakle, tako da ćemo mi odluku konačno o tome tek donijeti. Dakle, mi znamo u kojem smjeru idemo, moguće čak i da nećemo niti glasati na kraju o toj odluci, dakle, ali još ćemo pričekati, imamo još jedan dan, dakle, pričekat ćemo i naćemo se prije te odluke i konačno odluči. Dobro, ali komunicirate i dalje. Mislim, gospodin Zurovec je spominjao te neke ružne prijetnje koje su stizale, nekakve, evo, rudarska inspekcija na kraju pronašla put zbog toga što je možda gospodin Zurovec nije u početku prihvaćao argumentaciju zbog čega bi trebalo biti za takvu odluku. Dakle, komunicirali, ali on je, sam premijer kaže, tražio razgovor osobno s Plenkovićem upravo oko ovog pitanja. Postoji li tu i dalje ta komunikacija? Razgovara li Fokus sa HDZ-om oko ove teme i dalje? Dakle, ne. Mi o tome ne razgovaramo sa HDZ-om. Ali ste razgovarali? Dakle, naši zastupnik je imao kontakte sa njima. Osobno ja nisam imao nikakve kontakte sa njima oko te teme. Pa dobro, ali vjerojatno se gospodin, dakle, Zurovec obavijestio kako... Pa naravno. Dakle, oni su na razini saborskih klubova. Naravno da postoji komunikacija. Gospodin Zurovec je jedan od predsjednika, dakle, saborskih klubova. Jel? Tako da mi ćemo donijeti konačnu odluku sutra. A kažem, moguće da će ići u smjeru da nećemo glasati o toj odluci. Jednostavno se nećete pojaviti. Pa dakle, ponavljam. Dakle, smatramo izuzetno neodgovornim ponašanje predsjednika i premijera. Predsjednik i premijer zbog dobrobiti Hrvatske moraju sjesti za stol i oni se moraju prije bitnih vanjsko-političkih odluka dogovoriti oko nastupa Hrvatske. Dakle, vrlo, evo, jer kratko, možda nije jednostavno, ali evo, kratko pitanje je odgovor. Ako bude cijela priča ovisila samo o glasu vašem, kako ćete se onda odlučiti? Dakle, mi ćemo, ja sam vam rekao kako ćemo mi donijeti svoju odluku. Nećemo prije toga brojati glasove. Hvala vam lijepo. Vidjet ćemo, dakle, i vas u petak ili sutra već, ako ćete imati političke hrabrosti to prije podijeliti sa javnošću. Hvala još jednom na današnjem gostovanju. Hvala vama i pozdrav svim gledateljima N1 televizije. Hvala.